Radovi na Vili Čingri trebaju trajati 14 mjeseci, a ugovor o početku izgradnje potpisan je u kolovozu prošle godine. Zbog izazova ispunjavanja roka završetka radova, župan poručio kako je bitnije držati se dogovorenog roka nego kvalitete. Kraj ove godine mislim da bi se trebalo biti završeno u velikoj mjeri i povučena ta sredstva koja su namijenjena za naš regionalni centar kompetentnosti na tri lokacije na kojima radimo. U općoj bolnici Dubrovnik već neko vrijeme klima uređaji su izvan funkcije, kako u bolesničkim sobama, tako i u čekaonicama. Kod nas ne. Kod nas je uvijek 24-satno radno vrijeme svih meštara, tako da se mora biti kako treba. Uvijek. Koliko se primijeti, da. Samo što su ljudi neodgovorni, pa otvaraju vrat. Prilikom izlaska iz bolnice, pa bi trebali zatvoriti vrat, ako ništa drugo. Diljem svijeta obilježava se Dan ekološkog duga u kojem je Hrvatska već od svibnja. Kako se nosimo sa klimatskim promjenama i koliko doprinosimo očuvanju prirode? Poštovani gledatelji, dobar vam dan na početku vijesti Libertas televizije. I dalje su u tijeku radovi na Vili Čingri u sklopu projekta Centra kompetentnosti. Vila Čingrija tek je jedna od tri lokacije gdje bi se projekt trebao provoditi. Provjerili smo kako napreduju radovi, te hoće li se završiti u zadanom roku. Krajem kolovoza prošle godine potpisan je ugovor za izvođenje radova na rekonstrukciji Vile Čingrija. S obzirom da je ostalo još 4 mjeseca do dogovorenog roka, postavlja se pitanje hoće li u tom periodu biti gotovo. Prije samo nekoliko mjeseci župan Dobroslović ovako je govorio o probijanju rokova. I projekt se mora završiti u tom okviru, bez obzira da li je on kvalitetno izveden, dakle mora biti do kraja godine. Bez obzira je li on kvalitetno izveden ili ne, prema riječima Dobroslovića, ipak se rokovi moraju ispoštovati, stoga se i županije nadaju da će tako i biti. Vila Čingrija tek je jedna od tri lokacije koje su dio projekta Regionalnog centra kompetentnosti. Pa rokovi su u velikom pitanju, ali stvarno imamo dobru suradnju s izvođačem, imamo njegovo obećanje da će sve biti završeno na vrijeme, to je dakle otprilike kraj ove godine mislim da bi se trebalo biti završeno u velikoj mjeri i povučena ta sredstva koja su namijenjena za naš regionalni centar kompetentnosti na tri lokacije na kojima radimo. U Vili Čingri trebala bi se odvijati edukacija kadrova za rad u turizmu. Predvidjelo se i otvaranje kuhinje sa slastičarnom, prijemni odjel s restoranom te multifunkcionalna dvorana, kao i tri apartmana visoke kategorije, dok bi se u potkrovlju nalazilo još dvije sobe koje će biti prilagođene za učenike ili nastavnike. Ja uistinu vjerujem da će sve biti u redu do kraja godine, ali da je gradilište i to i gradilište na lokaciji Garište, pa čak mogu reći gradilište koje nam je uspješno završeno na adresi Župska 2 gdje se nalazi sadašnja škola. Dakle, sve tri lokacije su uistinu komplicirana i zahtjevna gradilišta, budući da se radi o zaštićenim dobrima, tako da pogotovo Čingrija je uistinu veliki izazov i za izvođača i za nadzor, ali uistinu, evo, vjerujem, imamo odličnu suradnju, vjerujem uspjeh. Ukoliko izvođači radova ne ispune uvjete ugovora, župan je najavio sankcije za koje se nada kako se neće trebati provesti. Kakvi su dosadašnji rezultati projekta Regionalnog centra kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu te kakve se promjene očekuju kad su učenici u pitanju, donosimo u razgovoru s ravnateljem Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik Antunom Perušinom. Ministarstvo znanosti i obrazovanja ponovno je imenovalo Turističko-ugostiteljsku školu u Dubrovniku Regionalnim centrom kompetentnosti u turizmu i ugostiteljstvu na razdoblje od idućih 5 godina. U dnevnoj bazi razgovaramo sa ravnateljem Turističko-ugostiteljske škole Antunom Perušinom. Dobar dan i hvala vam što govorite za Libertas televiziju. Dobar dan, hvala i vama na pozivu i evo, vezano uz ovu temu, znači svi regionalni centri kompetentnosti u sektoru turizma i ugostiteljstva su imenovani prije 5 godina, na razdoblje od 5 godina i uslijedila je takozvana reakreditacija, odnosno oni regionalni centri koji su smatrali da su zaslužili i da žele dalje nastaviti biti regionalni centri kompetentnosti su aplicirali na reakreditaciju, tako i Turistička i ugostiteljska škola Dubrovnik podnijela zahtjev za reakreditaciju i mi smo rješenje o ponovnom imenovanju na, kako se lijepo rekne, rok od sljedećih 5 godina dobili. Rezultati su brojni, projekt je podijeljen u 2 dijela.
podijeljen je u infrastrukturni dio, znači dio u kojem smo se potrudili poboljšati infrastrukturu koja služi kao temelj za učenje temeljeno na radu, i drugi dio uložili smo jako puno vremena i sredstava u ljude, znači u zaposlenike Turističke i ugostiteljske škole Dubrovnik, ali ne samo u zaposlenike naše škole, nego i u ljude s tržišta rada, odnosno iz privrede, koji dolaze u dodir s našim učenicima, i na taj način smo podigli kompetencije kako naših nastavnika, tako i mentora s tržišta rada. Jako smo povezali ta dva segmenta, znači obrazovanje i tržište rada. Imali smo mi jako fine i dobre konekcije i dobru suradnju i prije, ali je kroz ovaj projekt je ta suradnja postala još bolja, još veća, još jača. Jer šlag na tortu dolazi time što su, znači, naši nastavnici u suradnji sa još nekim stručnjacima i nastavnicima iz Republike Hrvatske napravili novi četvrogodišnji program za zanimanje kuharski tehničar, odnosno kuharska tehničarka, i na taj način otvorili jedan novi prozor u svijet rada u sektoru turizam i ugostiteljstvo. Posljednjih godina je trend bio takav da su strukovna zanimanja iznimno tražena na tržištu rada, ali manje popularna kad je riječ o upisivanju u srednju školu. Je li se to promijenilo u posljednjih 5 godina? Pa evo, ja, recimo da je možda u posljednjih 5 godina se osjetilo lagana promjena, ali ona je bila toliko mala da je u stvari ono iz godine skoro je neprimjetno prolazila. Međutim, ove godine imamo nešto, a i to bi istaknuo, po meni je to isto rezultat rada Turističke i ugostiteljske škole kroz ovaj period od kad smo postali regionalni centar kompetentnosti i od kad naravno upravljamo s ovim projektom, a to je izuzetna promidžba strukovnih zanimanja, odnosno zanimanja u sektoru turizam i ugostiteljstvo, i to je dalo rezultat da ove godine imamo upisan jedan razred više u, ja bih rekao, trogodišnja zanimanja. Znači, upisali smo kuhara trogodišnjeg, upisali smo kuhara četverogodišnjeg, a umjesto kombinacije konobar, slastičar, upisali smo cijeli razred konobara, upisali smo kombinaciju 15 učenika slastičara, 7 učenika konobara, i na taj način smo u biti povećali broj upisanih učenika za cijeli jedan razred. Odnosno, upisali smo, prevedeno u brojeve, po 7-8 kuhara, konobara i slastičara više ove godine nego prijašnjih godina. Kada je riječ o općenito opremi, o radovima koji su još uvijek u tijeku, koje konkretne promjene će realizacijom projekta očekivati učenici? Da ih malo zainteresiramo za nekakve eventualni, ako razmišljaju o upisu, da se ipak odluče za upisati turističku ugostiteljsku školu. Evo, sad je zato malo kasno, mi smo već popunili sva mjesta u našoj školi. Imamo, znači, nakon prvih upisnih rokova popunjeno u biti sve što smo stavili na kao mogućnost upisa. Međutim, upravo je možda i to bio jedan od razloga, jer je kroz cijelu ovu priču pričalo se o tome kako će se novi programi temeljiti na način da će učenici ili pristup učenicima će biti učenje temeljeno na radu. Školu smo obnovili, opremili smo školu, opremili smo modernom opremom kako razrede, tako i kabinete. Nastavnici su, rekli smo, podigli svoje kompetencije na jednu višu razinu. Očekujemo završetak radova na Akademisu Garišti, na Akademisu Čingrija, tako da će učenici dobiti priliku uz svoje mentore, znači one prve korake krenuti u školskim objektima, gdje će dobiti puno više vremena i pažnje svojih mentora, a onda kasnije nastaviti se u tim objektima dalje usavršavati. Na kraju krajeva, danas sutra kad iziđu na tržište rada, osjećat se puno, puno kompetentniji i sposobniji. Naravno, to ne znači da ćemo mi prestati surađivati s gospodarstvom, znači mi dalje nastavljamo izuzetno kvalitetnu suradnju s gospodarstvom. Na kraju krajeva, partneri u ovom projektu su nam izuzetno vrijedne i kuće koje imaju hotele s visokom kategorijom, Valamar, Jadranski luksuzni hoteli, Sheraton i Hilton. Prema tome, ta suradnja se
nastavlja i dalje. A naravno, nama će trebati i dalje i potpora i pomoć gospodarstva, jer upravo znači, jedna ta sinergija između školstva i gospodarstva može donijeti prave rezultate. A ovo što mi kroz projekt i kroz regionalni centar kompetentnosti dobivamo u, rekao bi, u okvirima same škole, to je jedna dodana vrijednost. Hvala vam što ste govorili za Libertas televiziju. I hvala i vama što ste ovo istaknuli kao jednu interesantnu temu. Razgovarali smo sa ravnateljem Turističko-ugostiteljske škole Dubrovnik Antonom Perušinom, a sada se vraćamo vijestima. Klima uređaji u Općoj bolnici Dubrovnik već su neko vrijeme van funkcije. Iz bolnice su poručili kako će tek sutra dati odgovor na pitanje hoće li se situacija uskoro promijeniti. Pitali smo sugrađane kako komentiraju ovaj nedostatak bolnice. Pojedini pacijenti koji se liječe u bolesničkim sobama na raznim odjelima u Općoj bolnici Dubrovnik tvrde kako se ne mogu raskladiti jer neki od klima uređaja ne rade. Sunce koje dopire u sobe pacijenata još više utječe na vrućinu koja se stvara u prostorijama. Međutim, na prijemu, na samom ulazu u bolnicu, u čekaonicama, klime rade. Ako ja vidim, klima radi. Gdje god sam bila, klima svugdje radi. U onima u kojima sam ja bila radila, ne znam ako u nekima ne radi. Mogu vam reći da i nijesam. Da i nijesam primijetio. Nijesam puno hodio po bolnicama. Tu sam ni uprsi, udarila se jedna cura pa sam je doveo na hitan prijem da je on pogledaju. Tako da nijesam primijetio. Što ne rade tim uređaj, žale se ljudi. Ničega se ne mogu usjetiti. Evo ovdje sam bio na hitnom prijemu, čini mi se da nije. Da radi, da nije unutra vruće. Sad sam bio unutra. Još 2017. godine bolnica je dobila donaciju od Zračne luke Dubrovnik u obliku rashladnog uređaja, koji je trebao pomoći u rješavanju problema hlađenja u objektu A, a koji je tada bio van funkcije preko 10 godina. Stoga problem s hlađenjem bolnice nije priča od jučer, već je nefunkcionalnost klima uređaja pacijentima godinama stvarala probleme. Kod nas ne. Kod nas je uvijek 24-satno radno vrijeme svih meštara, tako da sve mora biti kako treba. Uvijek. Mario. Koliko se primijeti, da. Samo što su ljudi neodgovorni pa otvaraju vrat, prilikom izlaska iz bolnice pa bi trebali zatvoriti vrat, ako ništa drugo. Iz uprave Opće bolnice Dubrovnik tek su kratko odgovorili. Što se može promijeniti od danas do sutra, saznaće se sutra. Nakon dva mjeseca trajanja štrajka pravosudnih djelatnika i obustave rada, mnogi se pitaju koliko će vremena biti potrebno za nadoknađivanje zastoja i koliko će to utjecati na njihovo poslovanje. Donosimo kako je ova dugotrajna obustava utjecala na prolongiranje rješavanja sporova za građane. Nedavno okončenje štrajka koje je trajao dva mjeseca dovelo je do ponovne uspostave rada pravosudnih službenika. Zatvaranje sudova i odgođena suđenja dovela su do nagomilavanja slučajeva i trajanja sudskih procesa u postupku. Pazi ovako, male su plaće i svima su male plaće. I mirovine su male. Zašto je to tako, ne znam. Ali treba otići u političare i po mogućnosti biti gore pri vrhu, onda se ne trebaš borati za plaću. Reče, ne znam koliko su dobili posto, ali mislim da su dobili simboliku. Pa ja u svakom slučaju podržavam svaki štrajk svih radnika u svakom sektoru, svak nek se bori za svoja prava. Da čekam, imam sporova, ali šta ćete? Čekam se, evo sad je gotovo i vjerujem da su ljudi našli neku zlatnu sredinu. Pa dobro, u nas je pravosuđe u svakom slučaju, stvarno na niskoj ocjeni. Unatoč dugotrajnosti sudskih postupaka, većina građana podržava štrajk pravosudnih djelatnika. Je li vi čekate nekakav postupak na sudu koji već dugo se prolongira? Ne. Kako je vaše općenito mišljenje o ovom štrajku koji je protekao, trajao dva mjeseca, mislite li da se tu nagomiralo puno stvari? Kasnije je malo, jedno 20-30 godina. Trebao je već biti. Valjda misle da su nešto postigli. A ovako će se još vjerojatno brže stvari rješavati. Obrt kakav, to me je bitan sud, pravosuđe i tako. Ja osobno nemam nikakvi baš ni sudskih poziva, ni potreba, jer sam u mirovini i tako, zato je to. Bilo je vrijeme da bude štrajk,
da su zadovoljni i ovi u pravosuđu, normalno radnici, pa onda će biti zadovoljni i ostali. Od okončanja štrajka prošli petak, suci su odmah počeli se, sud je odmah počeo sa radom, normalnim radom, zakazuju se odgođena ročišta, spremaju se razradni podnesci, trenutno je baš zatrpano stanje, koliko imam podatke, zaprimio nekih oko manje od 4000 novih predmeta na sudu, dakle i broj podnesaka, ali ročišta se zakazuju i nadamo se da će sud normalno početi funkcionirati. Produljeni štrajk uzrokovao je nagomilavanje slučajeva, što je otežalo rješavanje pravnih problema građana. Stabilan pravosudni sustav ključan je u zaštiti građanskih prava kako bi se osigurao efikasan pristup pravdi za sve građane. U javnosti se ponovno govori o novom zakonu o jeziku i dok ne najavljuju velika kažnjavanja zbog nepoštivanja njegovih odredbi, zbog nekih mjera podigla se prašina. Ministarstvo znanosti i obrazovanja u javno savjetovanje uputilo je nacrt zakona o hrvatskom jeziku i dok nije riječ o velikim promjenama, samo malo je i potrebno da se o jeziku u javnosti počne raspravljati. Mišljenja sam da tu ne bi trebalo biti ništa previše sporno. Jezik za svaki narod je vrlo bitan nositelj identiteta, odrednica i zapravo zalog budućnosti i kulture jednog naroda i opstojnosti tog naroda. Tako je dakako i sa hrvatskim jezikom. U konačnici sve zemlje članice Europske unije već su posebnim pravilima, propisima, zakonima uredile uporabu svojih državnih ili nacionalnih jezika i mislim da je doista bilo vrijeme da to učini i Hrvatska. S novim zakonom ne očekuju se sankcije ili kazne, već je riječ o očuvanju hrvatskog jezika. Naime, uvijek to govorim i svojim studentima, kao netko kome je hrvatski jezik i književnost struka. Jezik nije mrtvo slovo na papiru, iako mnogo toga o njegovoj uporabi ovisi o dogovorima i propisima i zakonima kao ovdje. Nije mrtvi, nego živi organizam, nije autističan, nego je otvoren. Govorimo o jezicima u kontaktima, ne govorimo ni o purizmu koji ne podržavam, nego mislim da se jezik treba njegovati i razvijati, a ovo je upravo jedna uredba koja će omogućiti da se jezik razvije. Jer kao što svaki živi organizam ili vrt ili ne znam, moramo njegovati i brinuti, tako isto se ne smijemo nonšalantno odnositi ni prema jeziku. Novim zakonom trebalo bi se uvesti Vijeće za hrvatski jezik, a neki prijedlozi već su podigli prašinu javnosti kao ideja prevođenja pomoću titlova filmova na srpskom, bosanskom ili crnogorskom jeziku. Moje stajalište da je, ono, kako Krleža to kaže, tu pitanju jedan te isti jezik koji Hrvati zovu hrvatskim, srbi, srpskim, crnogorci, crnogorskim, bošnjaci, bošnjačkim. Ovako je pitanje, dakle, da li trebali prevoditi filmove koji su srpske filmove na hrvatski tako da se titlaju, mislim da je prijedlog potpuno, ili da je ta ideja potpuno imbecilna i loša, jer evo sjećam se primjera iz 95. ako se ne varam ili 6. kad je izišao film srpski od Srđana Dragojevića, redatelja, njegov film Rane, taj film bio titlan i pokazivan i to je bio opće ismijavanje publike, jer stvarno je naprosto je stupidno da potpuno razumijete te glumce, a dole onda još titlate na hrvatski jezik. Tako da ispadne kao neka velika šala. Dakle, protiv sam tog prijedloga ili želje ili ideje nečije. Zakon tako ne bi trebao zadirati umjetničke i književne slobode i ne zadire u privatnu komunikaciju, no Hrvati su prirodno osjetljivi kada riječ o jeziku, pa mnogi s oprezom pristupaju svakom novom prijedlogu ili promjeni. Izložba dubrovačke umjetnice Romane Milutin Fabris, Dubrovačka rapsodija, otvorena je u Atriju Palače Sponza u sklopu 74. Dubrovačkih ljetnih igara. Radovi Milutin Fabris posvećeni su Dubrovniku, slikarskom motivu koji je obilježio cijelu karijeru, a kroz Dubrovačku rapsodiju slikarica nastavlja svoj umjetnički dijalog s gradom, ne samo sredstvima osebujnog izričaja, već i pobudama novih kreativnih izazova. Dubrovačka rapsodija može se pogledati svakog dana do 13. kolovoza od 18 do 21 sat u Atriju Palače Sponza. Na otvaranju su govorili crnogorski diplomati profesor Antun Zbutega, likovni kritičar i autor teksta izložbe Andrija Sajfrid, te intendantica igara Dora Ruždjak-Podolski.
I u prvom tjednu kolovoza nastavlja se bogati glazbeni program 74. Dubrovačkih ljetnih igara. Više o svemu rekao nam je pomoćnik intendantice igara za glazbeni program, maestro Tomislav Fačini. Evo, tko je čuo gospoda Nikolasa Alšteta na violončelu prije dva dana, zna što je nas čeka večeras, pa da s njegove strane. Znači, riječ je o stvarno iznimnom umjetniku s jedne srednje generacije koje je održao cijeli koncert na čelu u skordaturi, da će reći da svaka kompozicija imala žlice gođe na drugi način. To je jedna ovako malo pikanterija, ali govori nekako o cijelom njegovom načinu kako razmišlja i kako donosi muziku. Publika se suočila s jednim dosta teškim suvremenim repertoarom, ali je mogla se čuti muha i to je nekako, mislim, najavno što nas čeka danas. Iako je program posve pitom i klasičan uz Zubočki simfonijski orkestar, majstra Pavla Zajceva i Nikola Salašteta, čućemo Prokofjevu klasičnu simfoniju, Beethovenovu osmu simfoniju i Haydnov koncert za violončelo u C-duru. Inače, bilo mi je interesantno kako je gospodin Alštet, kad je vidio knjižnicu igara, rekao da je baš sretno što ostaje još dva dana u gradu, jer će čuti Ajlena Pričine, Maksima i Miljančeva koja dolaze u petak. A inače, on ih jako i ne poznaju, čuju njihovu snimku, upravo ovaj sonata koje izvode u petak u dvoru, i bio toliko odušljen da je poslao preko Instagrama poruku da stvarno se divi, da su napravili nešto posebno kao duo, da su baš ono odlični muzičari. To me jako veselio. Mi znamo, Maksima Miljančeva prije 6 godina je bio dirigirao u Male braće sa Dubrovačkim simfonijskim orkestrom i kantore sa Sankti Marci iz Zagreba, Mozartovu C-mol misu, tako da ga vidimo ove godine nakon 6 godina ulozi komornog muzičara. A njegova karijera od onda kad je počinjao, zapravo ja sam ga slučajno bio kao skroz mladog čovjeka na preporuku pronašao, i tako da je u 6 godina već došao do Berlinske harmonije. Evo, čućemo ga u petak zajedno sa njegovim kolegom Marijom Pričinom u jednom prekrasnom koncertu gdje će nam svirati dijela uglavnom romantike i 20. stoljeća na klaviru violini. Nekako je ovaj tjedan, dakle, evo, možemo zaključiti, posvećen mlađim ljudima, mlađoj generaciji, ali nisu samo solisti, iako to nije samo, tu su i dirigenti, voditelji orkestara, dakle, uistinu su svestrani glazbenici. Dakle, to nam je drago da imamo takav jedan profil ljudi na festivalu. Ja se nadam da će to u konačnici uroditi plodom, da oni svi koji se zapravo znaju negdje, imaju neke kontakte, da nekako i Dubrovačke ljetne igre na pravi način budu prisutne u onim krugovima muzičara koji želimo vidjeti naše pozornice. Maestro, hvala vam i za ovaj tjedan i naravno čujemo se sa nekom novim povodom, sa nekom novom prilikom. Hvala. Dan ekološkog duga je datum kada godišnja potražnja i potrošnja prirodnih resursa prekorači sve što zemlja može proizvesti ili obnoviti u cijeloj godini. Ove se godine diljem svijeta obilježava na današnji dan, a Hrvatska je u dug ušla još 29. svibnja. Dan je ekološkog duga, što znači da je čovječanstvo do danas potrošilo sve prirodne resurse koje zemlja može ponuditi i obnoviti u jednoj godini. U ekološki dug ove godine svijet je ušao najranije od kad se obavljaju mjerenja. Imate li nekakve navike razvrstavanja otpada? Imam, ali nemam gdje to odložiti jer stojim u gradu, a mi u gradu nemamo baš kontejnere za odložiti, nego sve zajedno bacamo, tako da jedino boce moram nositi. Mislim, ne moram, ali ih nosim na zato predviđeno mjesto. Kad mogu, pješačim. Kad mogu ikako ići autobusom, idem autobusom, a ponekad moram ići s autom, ali izbjegavam ići s autom, radije koristim gradski javni promet. Razvrstavam papir i plastiku i staklo. Koristite li više javni prijevoz, jeste li pješak ili osobni automobil? A ne, mislim, ili autobusom ili pješke nekad kako. Iako je Hrvatska u dug zagazila još krajem svibnja, diljem svijeta se ovaj dan obilježava 2. kolovoza. Kako navode stručnjaci, u atmosferu emitiramo više ugljičnog dioksida nego što ga naši oceani i šume mogu apsorbirati, prebrzo iscrpljujemo zalihe ribe i pretjerano sječemo šume. Posljedice su ekstremno visoki toplinski valovi, nezaustavljivi šumski požari, poplave i suše. Puno stvari bi se moglo štediti. Baš danas sam imala jedan primjer. Autobus iz Gruža za grad prazan ide jer je brodski od Broda. Prazan ide napile, a 2 puna krcata brojka 1, 1A, 1B krcate, ljudi ne mogu ući tu ispred petke. Ovo je znak naše udruge, to je endemska guštarica Sikulara guzea. Upravo je sada u Prirodoslovnom muzeju je izložba
Petre Held Potočnjak, akademske slikarice, sve na temu gušterice. Znači, kroz izložbe, kroz otradionice, kroz slikanje na otvorenom, kroz razne vikende koji obilježavaju posjetu našim područjima koji su manje zastupljeni u kulturnim događanjima, kao što su Elafitski otoci, Konavle, Primorje, malo se mičemo i tako i ti ljudi iz područnih ureda se pridružu. Sad je bio pokriven dubovom šumom Dubravom, po čemu smo dobili naš naziv za raguzu, imamo slavenski naziv Dubra. Kad bi svako od nas usadio jedno stablo, a neka nas ima 50.000 na dubrovačkom području, 50.000 stabala, znači samo jedno stablo. Štednja struje, vode, recikliranje i pješačenje samo su neki od koraka koje možemo učiniti kako bismo potaknuli pozitivne promjene. Dan ekološkog duga podsjeća nas na loše stanje našeg planeta, ali i potiče na akciju. Inicijative pojedinaca donose male promjene koje svatko od nas može napraviti i pridonijeti očuvanju okoliša. Brodskom kamerom kod Lastova zabilježena je sredozemna medvjedica. Zbog svog rijetkog pojavljivanja smatrala se regionalno izumrlom vrstom, no njena pojavljivanja su sve češća. Sredozemna medvjedica se počela pojavljivati prošle godine kako na talijanskoj strani, tako i u našoj županiji. Prema prvim je snimio ornitolog u Nacionalnom parku Mljet uslijed monitoringa. Ubrzo nakon toga viđena je i na Lastovu te u Bariju, a potom i oko Dubrovnika. Ove godine je viđena dva puta u našem akvatoriju. Iz Parka prirode Lastovo napominju kako se ljudi najčešće nađu u stanju šoka kad ugledaju sredozemnu medvjedicu, no od prošle godine ona više nije rijetka pojava u Jadranskom moru. Ona jako dugo vremena nije bila viđena i zbog toga smo mi čak izgubili nju iz svog logotipa. Dakle, nama je prije bila dio našeg znaka. Javna ustanova Lasovsko otoči imali sredozemnu medvjedicu kao svoj znak. Nakon toga smo dobili kovača. U tijeku su istraživanja gdje udruga Sredozemna medvjedica radi analizu DNA tragova. Tako da oni svake godine obiđu sve potencijalne lokacije i uzmu briseve i kasnije to radi genetsku analizu. Projekt koji se zove Eastern Adriatic Monk Seal Project ili hrvatska varijanta zajedno za Sredozemnu medvjedicu. Do sada je bio cilj, jedan od glavnih ciljeva u biti kartirati što više potencijalno odgovarajućih lokacija koje bi sredozemna medvjedica mogla koristiti ili za odmor, a još bolje ako bi može koristiti za okot i za podizanje mladunaca. Projekt još uvijek traje, trenutno smo u fazi 2 i upravo sad u doba godine istraživanja na terenu se i dalje provode. Najave događanja i prijedloge kako provesti slobodno vrijeme donosimo u rubrici Županijski info. Župsko ljeto nastavlja se i u kolovozu. Večeras će u sklopu programa Pjesma u konobi na šetnici u Mlinima nastupiti trio Kadaruni. Na trgu doktora Franja Tuđmana u Blatu večeras je organizirano predavanje o Oluji, koje će održati ratni pripadnici 4. gardijske brigade. Autorsko glazbeni performans večeras će na Korčuli izvest Ane Paška u obliku solo koncerta u kojem autorica, osim što pjeva i svira nekoliko instrumenata, izvodi i svoju poeziju. Praznici u muzejima i galerijama Konavala nastavljaju se svojim programom, a četvrtak je i u kolovozu rezerviran za kreativnu uru u Zavičajnom muzeju Konavala, radionicu na kojoj zainteresirani slikaju, crtaju i likovno se izražavaju pod stručnim vodstvom djelatnika muzeja. Sutra će prevladavati sunčano i vruće vrijeme uz umjeren povremeno jaki južni vjetar i jugo. Vremenska prognoza. Pretežno je sunčano, puše većinom umjereno jugo i južni vjetar. Najviša dnevna temperatura između 26 i 31 Celzijev stupanj. Gruda je mjerila 27, Cavtat, Župa Dubrovačka, Lapad, Gorica, Gruž i Mokošica 28 Celzijevih stupnjeva. Trsteno je mjerilo 27, Lastovo, Korčula, Ston 29. Na Mljetu je bilo 30, u Pločama i Metkoviću 31 Celzijev stupanj. Sutra će prevladavati sunčano i vruće uz umjeren povremeno i jak južni vjetar i jugo. Temperatura zraka kretat će se između 26 i 31 Celzijev stupanj.
Zbog prolaznih atmosferskih nestabilnosti, meteoropati mogu uz pojačan osjećaj umora biti i lošije raspoloženi. Ipak, tijekom dana nepovoljan vremenski utjecaj slabi, pa će se i biometeorološke prilike do kraja dana popraviti i na području cijele zemlje biti razmjerno povoljne. Dragi gledatelji, toliko u vijestima Libertas televizije. Vi svakako ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pozornosti i lijep pozdrav i doviđenje.